Lijeni gledatelji, dobrodana i lijep pozdrav. Dobrodošli u još jedan podcast Tribine HR. Tribina je inače poznata kao nogometni podcast, međutim, odlučili smo izaći malo izvan tih okvira i u ovom podcastu ugostiti jednog specijalnog i dragog nam gosta, čovjeka koji je 2017. godine bio svjetski prvak u gimnastici, a prošle godine na olimpijskim igrama u Tokiju osvojio srebrnu medalju. Pretpostavljam da znate o kome se radi. pred mene Tim Srbić. Hvala na pozivu i lijepo pozdrav svima. Kako si za početak? Pa dobro. Malo umorno, pretrpani dani dan, ali volim to. To kad mi je, je cijel dan ispunjen, onda ok. Tako da dobro sam. Znači puno treninga iza tebe zapravo. Puno treninga, vraćanja u formu. Imao sam ozljedu nedavno, tako da se tu ono, kad, kad se vraćamo u formu od ozljede onda je dosta teže nego kad... Da, uvijek ne... da. Da, da, da je teško se vraćati. Čekaj, je bila čega? Ozide je bila u trećem mjesecu kad sam bio u Dohi na svjetskom kupu. Mi je ključna kost desna ispala tokom vježbe u kvalifikacijama. Ispala nije skroz, nego se pomaknula. Ali sam završio i bio prvi u kvalifikacijama, ali smo morali otkazati finale jer jednostavno nisam mogao toliko počelo ono boli da, da, da nije išlo, morao sam otkazati jer se znao da bi napravio neku veću štetu, ne, i nije, hvala Bogu, ništa bilo ni puklo, nijedna tetiva, ligament, mišić, ništa nije puklo, samo se ključna kost pomaknula i tak stoji malo krivo i tijelo se mora na to i naviknuti, išao sam i na terapiju i tak traje to sad već skoro tri mjeseca, ali na nekih 80-90% sam već od oporavka, tako da to je super. Da, znači, ali bol je bila... Pa prvi put u životu da sam morao otkazati finale. A nastupao sam u finalu svjetskog prvenstva kad mi je pukla tetiva u ruci, pa sam nastupao. Ovo nisam mogao stvarno... Da, sjećam se toga. Nisam mogao ovo istrpiti ono doslovno. Sjećam ne. se toga i tad je bilo s u pitanju. Da, To sa puknutom, da. Putnotom, da. da I to je bilo, tetiva. ako se ne varam, u... Podsjetit ćeš me gdje. U Montrealu je bilo zlato, a srebro je... zlato, srebro. To da. su svjetske, da, medalje. U tu sam se plasirao na olimpijske, zapravo. Ne? Da. I u Mersinu mi. zadnje, evropsko prvenstvo, tako tisuće srebro. da, srebro. Prije I toga godina Poljska, dana također, da, isto srebra, u srebra. Šencinu, da. isto srebro Da tako Znači, da. puno ti medalja imaš. Skupilo se ovih velikih, da. Ovih velikih, plus i ovih na državnoj razini. Državnih i ovih manjih sa svjetskih kupova tako da, što su Upravo, zapravo isto velike medalje. Mislim da imam sedamnaest, ali nisam siguran Upravo. sa svjetskih kupova od kojih je devet zlata, da, ali sad govorim uvijek. brojke u koje nisam skroz ono. 100%. Teško je to pobrojati. Sve. Pa glupo ono zvuči kao malo umišljeno, ali fakat se nekad jednostavno zaboraviš. Prva je bila tamo još prije šest godina, tako da ono, malo se nekad zgubiš, ali to je zapravo i dobro. Znači da sam ono dobro radio, ako se uspijem zgubiti u medaljama. <laughs> pa jasno, <laughs> da. da. A ovo je nogometni podcast, zapravo. A, mislim, ti si gimnastičar, jasno. Ali imaš velike poveznice s nogometom. Znamo svi da si navijač i Dinama i Barcelone. No. No. Pa evo, Real je ligu prvaka. Da. Jesi <laughs> čestitu svojim prijateljima se, koji... Pa imam dosta prijatelja Realovaca. Ono, i, I malo prijatelja koji su za Barcelonu, ne, ali... Pa nisam... E... Nisam mrzitelj reala koliko... Nema, jasno, šalim, uh, Sam se osjećao ove godine ko da kao nisu bila najbolja ekipa, i ko da možda nisu s te igračke strane zaslužili osvojiti, onda opet kad pogledam s druge strane... Što su izbacim, sve peže, Chelsea, City, Liverpool, mislim... da... zaslužilo, tako da, ne znam šta za reći. Tako i kak, ja se nadam da se Barca sad malo će se krenut dizat pod Čavijem i sa mladim ovim igračima, pa možda za godinu, dve, pa ćemo, tri. da, sa Bude povećanjima pa neka, opet prvaka nazad u Da, ali idemo se zapravo osvrnut na tvoje početke malo. Znači, počeo si u gimnastici, kako to da si odabrao gimnastiku pored svih sportova koji su se pružali? Ono. Počelo je s pet godina, ali kak mi je stari rekao da me i otpelio on na nogomet, pa su mu rekli, kako sam jel, jako mali, a i tad sam s pet godina bio manji nego što su djeca inače s pet godina, pa su rekli da sam mali da dođem za godinu dvije, ne, kad malo još ono narastem, ne, pa ja mislim da je on čak htio i na hokej da idem, ista stvar, vi jednostavno jednog trenera u tom mom klubu ZTD Hrvatski Sokol je on poznao, mi tamo imamo jednu malu dvoranu gdje klinci kad počinju su u toj maloj dvorani, jako su dobri i sposobni, ako ih treneri prepoznaju, onda idu u veliku dvoranu, gdje onda krećeš ono sa već svakodnevnim trenizima i tak. I on je poznao tog trenera u maloj dvorani. Ja sam došao, on je rekao, naravno, nama i trebaju mali ljudi, za gimnastiku je to dobro. Krenuo sam s četiri godine, a sa pet sam već prešao u tu veliku dvoranu i krenuo trenirati svaki znači, dan. Znači, četiri godine da. si zapravo već bio u gimnastici. Da, tako da sam evo već 21 godinu. U sportu. Da, u, u istom sportu, da. u istom klubu. I svaki dan od pete godine Treninci. Osim osim to je uvijek. Čekaj, ja sam međuvremenu kasnije još neke sportove ili znači, samo gimnastika. Dakle gimnastiku god... sam trenirao a sve ovo klasično što god smo igrali kao klinci od nogometa, košarke, košarke bez obzira što sam bio mali, bilo šta, to sam naravno igrao na na kvartu, ali nisam ali, da, nikad se bavio ničim. da probao da, trenirati da, nego nisam. baš gimnastika, gimnastika znači od četvrte godine i to je to. Da, to, je to. Da. Od, mislim očito se skužilo i treneri su skužili da sam vjerojatno potencijal već tada i ja sam stvarno jako mlad ono počeo svat puno medalja i na državnim prvenstvima ono prvi put sa deset godina smo išli na međunarodno i tu sam ono bio odmah osvojio tako da je valjda nekak taj put onda bio ono logičan da mislim meni ja se uvijek sviđalo uvijek sam volio to trenirati tako da nije bilo opće niti razloga da nešto drugo ni probam kad mi je ovo bilo dobro ono. Pa da, jasno, ali svi, da. dakle, mislim, u konačnici svidjela ti se gimnastika, da. Jer, da. Da odustavi, jer da nije odustao. Jer da nije odustao bi, i ono, ono ljudi puno govore, ne znam, odričeš se jako puno da bi došao do rezultata i to, ali pa mislim, nije odricanje ako radiš, mislim, ako želiš to raditi, ako voliš to raditi. Da, da. meni, ja volim gimnastiku, volim to trenirati, tako da, to da traje što... još uvijek i dokle god imam tu želju i volju ću se i, i baviti gimnastikom i nadam se, ono, raditi rezultate, a jednog dana kad to prestane, onda ćemo vidjeti. Dobro, gimnastika u početku, kako izgleda zapravo treniranje gimnastike? Mislim, gimnastika ima više disciplina, da. No. znači od preče, konja s hvataljkama, ruča i tako, tako dalje, Dači... do više boja čak, u konačnici ti si dobro preču. Da, ali kad krećeš trenirat, pogotovo ono kad si tak malo iz 4-5 godina, uglavnom, ajmo reći neka igra po navodnicima, zato se djeci jako i svidi, ali kroz učenje tih nekih elementa od koluta, napred, salta, zvijezdi i tako dalje, i svi mi krećemo uvijek sa više bojem. dakle radiš svih šest prava i to ima svoj olimpijski redoslijed parter, konj, svatiljka, makarike, presko, kruće, preča. Radiš svih šest prava i natječeš svih šest prava i više boji i tako dalje. Dok jednostavno jednog dana možda ne shvatiš koja sprava ti najbolje leži i gdje bi možda mogo ostvarivati najbolje rezultate, pa se u Hrvatskoj uglavnom onda opredijelimo za, za jednu spravu jer ne možemo se u, u više boju i ekipno boriti jednostavno sa ovim, silama koje imaju mi, imamo, ne znam, na jednog našeg gimnastičara Rusija ima 500, ne, ono, da, Kina, jasno, 2000, su tu vele sila zapravo. I onda jednostavno oni mogu njih pod navodnicima mučiti sa više bojem, pa ko otpada, otpada, ali uvijek će ostati netko ko onda da najbolji. Ko će dovoljno dobro, da. Tako da, ja se nisam zapravo rano opredijelio, ja sam tek sa 17-18 godina se opredijelio samo za prečunje i to uglavnom zbog ozljede lakta. Jer ja sam bio više bojac, znači radio sam svih šest prava i to solidno na tipa ne znam, Europskom olimpijskom festivalu mladi, fe, mladih eof 2013. sam bio osmi u Išeboju u Europi, ne, znači ono, bio sam odličan, ne, ali jednostavno zbog ozljede lakta smo skužili da sam, preče je bila jedna sprava koju sam mogao tokom tih tri i pol godine što me lakat bolio, ajmo reći, malo više radit nego ostale sprave, ne, i onda smo skužili da mi čak i dobro i leži i odlučili da i zbog karijere i zbog svega, eto, da idem uprobat na, na preču i na kraju i Dobro to je postala zapravo tvoja disciplina. Na kraju, da, jako dobra odluka. Da, ti si u stvari najveći uspjeh u povijesti zapravo hrvatske gimnastike, postao si svjetski prvak 2017. godine, to je da. nešto onako... Samo, samo još jedan šlag na tortu, koliko zapravo Hrvatska ima veliku širinu u sportu. Tako je, da, i znači, to je Znači, nema, nema sporta u kojem ono, mi nismo, ono, da, ono, praktički. Da reći, Hrvatska je takva sportska, ono, općenito velesila, da je to nevjerojatno i jako jako puno ljudi ne samo ono u gimnastici se jednostavno čudi ono pa kak je moguće da vi toliko ono sportaša izbacujete i da ste toliko dobri ne? tako da mislim da to je to ono svjetsko zlato moje sad kad pogledam već četiri, pol, skoro pet godina je prošlo od toga i jako mi je drago da su svi govorili i tad da je to najveći rezultat ono u povijesti hrvatske gimnastike ali ja ga nisam smatrao takvim sve dok ne osvojim olimpijsku medalju jer Filip da ima olimpijsku medalju i ono, rekao sam nisam bolji od tebe, nemam bolje rezultate ako ne osvojim olimpijsku medalju. Pa sam ponovio njegovo srebro, onda smo se zezali, evo, ajde, napokon, sad, sad, se može, <laughs> sad se može i ovo svjetsko zlato brojati. Dobro, evo, da. da. se vratimo malo na taj Montreal, znači, ti si 2017. godine otišao tamo, i si imao neke očekivanja, ili si jednostavno onako došao, je idemo odraditi i to je to? Znači, ja sam tek napunio dva tjedna prije nekaj smo išli 21 godinu, sad sam ono bio jako mlad, je prvo svjetsko prvenstvo mi je to bilo, nisam nikad u životu nastupao na svjetskom prvenstvu prije. Kako izgleda to, dođeš tamo na svjetsko prvenstvo, dvorani pa, i to? E, ajmo ovak, znači te godine sam osvojio prva zlata dva na svjetskom kupu uh -huh. i to onak počela ta godina jako dobro, onda je došlo Europsko prvenstvo gdje sam pao i bio ono, ne znam, umnuću 40. ono u Europi, ne znam točno koja, ali tu negdje, ne, i onak, nisam se osjećao prije odlaska u Montreal da sam na nekoj razini gdje ja mogu napast neke medalje. Ali sam znao da imam ono, stvarno jaku vježbu da ako uspijem, možda uđem u finale. I to će meni stvarno biti, to mi je bila i ono ogromna želja, ući u finale svjetskog prvenstva. I ono, kad dođeš tamo na svjetsko, to je, dolaziš jedno sigurno 5-6 tjedan dana prije kvalifikacija. I jednostavno to su ono, treninzi sa svim tim, gimnastičarima, ljudima koji sad prije mogu ono gledati samo na telki ili na YouTube ili bilo gdje drugdje sa svim najboljima i sad si tamo i treniraš zajedno s njima. Ne? I to je jedan ono, uopće osjećaj taj nastupit na svjetskom prvenstvu i za Hrvatsku je već velik. Ne? I onda sam u kvalifikacijama odradio ono stvarno odličnu vježbu, bio treći. I sad ono, sad, sad ću, u finalu, osam nas je od 200 i nešto što nas je nastupilo, osam ide u finale. Sad sam onako umeđu osam, ha, nikad ne znaš, ja sam ono razmišljao, između kvalifikacije finale opet jedno pet dana, ne znam, možda i više, mislim da je trajalo osam dana čak u Tokiju, još duže bilo, ali nebitno. I ono dođe ono, ta noć prije ono finale i sad, pa gle, ako najbolji zeznu nešto, ako ja uspijem opet, možda uzmem neku medalju, ne, ono, to tako sve se desilo, ono, od osam gimnasićara šestih je palo samo dvoje su napravili, to je 108 je pet palo, troje smo napravili i tih troje smo bili na, na postolju, s tim da sam pobjedio i ono jednog od najboljih pričaša u povijesti sporta, ne, to je BK Zonderlanda, nizozemca. tako da ono, mislim i sad ono prepričavam, to još uvijek mi je malo se naježio, jer onak ne, nevjerojatna neka ono situacija na, na prvom svjetskom prvenstvu, iz Hrvatske svoje zlato, što nikad nije bilo osvojeno do sad. Ne. Traba, da odiš u Montreal bez praktičkih Da, nisam imao stvarno nikakav ni pritisak, ni ništa, jer jednostavno nisi... U tom trenutku sam ja bio zapravo ona jedna, ajmo reći ako ima u, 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 u nogometu izlačenje za ligu prvaka ono, A pot, ja sam bio B pot. Ne. Ja sam bio ono dobar, ali sam u B potu, nisam sad još uvijek da, među da, ovim Da, bio u krugu favorita da. i nitko ti zapravo... Nisu me sigurno ni gledali da. kao neko ko uopće će fin, ono doći blizu finala ne da je bi mogao uopće pomrsit neke račune ali i kroz tih tijan dana treninga onak vidlo se da sam zapravo tu negdje i da mogu a meni je najdraže od svega zapravo nakon tog zlata što se nije dogodilo samo to ne. i to je to jer onda ne bi imao, onda ne bi imao neko pokriće i bilo bi kao slučajno se to dogodilo da, da. pokazao sam ono kasnije da stvarno nije bilo slučajno i osvojio ono, dosta velikih medalja, tako da mislim da je to zlato me onak još više pokrenulo. Ne. Da, da, to te i mm. onda je zapravo krenulo da, Sad sam znao onda svako sljedeće natjecanje koje sam dolazio, e sad sam bio a pot, bio sam u krugu favorita uvijek. Ne. I onda sam na taj način i nastupao. Da, svi su znali, a, moramo računat na ovog jednog malog iz Hrvatske, iz Hrvatske, koji je onako da... Nekad te to zna, ono, pojest mene malo nije... Malog u smislu mladog, da, ono. da iz male zemlje i neko ko... Da, da, jasno. Ono, tako da, a mene nek, neka te to pojede kad dolaziš kao favorit, ne. Ajmo reći, onak, pritisak je kao veći, a mene to stvarno mi je, bilo mi je lakše tak, ne. Dobro, u tih 100%. pet dana ti si bio pretpostavljam dosta miran, Nisi imao sad neka očekivanja, nisi ono Stvarno bio nisam, napet ono, e sad ću ja ono, treći sam kvalifikacijama pa moram osvojiti medalju. pritisak. Ni, ono, ja sam razmišljao o tome naravno jer logično ako nas je osam pa moguće da uzmem medalju nije da, da, već sam u finalu svjetskog prvenstva znači nešto vrijedim ali nikakav pritisak nisam imao i trenirao sam toliko dobro ono uopće se nije osjetilo na mojem treningu da sam ja nešto nervozan ili bilo šta mi nisam imao u tih sve ukupno, koliko smo bili tamo pa neko dva tjedna i više od dva tjedna ni jedan nisam imao ni na treningu ni jednu grešku što ono je jako čudno to su, uvijek na treningu ili padneš ili ono neka greška se desi pogotovo kad se natjecanju, kad nije tva dvorana sve je drugačije desi se gre mislim to je normalno svi padaju ne a ja nisam imao niti jednu jedinu grešku do finala do tog dana i kad sam si zagrijavao za finale sam pao dva puta ono, za redom što mislim ono dva tjedna nisam tamo nijednom pao ne onda sam pomislio možda ono da je to zbog nervoze ali eto sva sreća s obzirom da radim sa s psihologicom svojom sam se uspio malo tu primiriti nekako onak stvarno doći skroz opušteno na taj nastup i nisam uopće zapravo ni gledao, ja sam sko sedmi od osam nastupao, a ovih šest prije su, su svi napravili neke greške, ja nisam to ni gledao, ono, tako da nisam zapravo imao pojma kako su oni nastupali. Ne. Dobro, ali ti kao vrhunski sportaš možeš sigurno potvrditi da zapravo najbolji rezultati dođu kad si ono potpuno rasterećen. Znao nekad, čak i Gips znao, govori da ono, da je znao da je Janica najbolje rezultate postizala kad je pod navodnicima imala praznu glavu, ono, kad da, jednostavno nije da. razmišljala, kad se nije opterećivala rezultatima, nego kad je ono... A pa, ne bi čak rekao da, mislim, lakše je nastupat kad imaš praznu glavu, to jest kad nisi pod opterećenjem, ali se uvijek možeš dovest u to stanje ako Ako imaš tu mogućnost i ako uspiješ, ne. Ali ne bi rekao da najbolje rezultate ostvaruješ tad, jer... Ajmo reći da je moj najbolji rezultat svjetsko zlato, ali opet sam Četiri godine kasnije bio na olimpijskim Jasno. igrama u Tokiju i doslovno kad sam dolazio, jedan od tri favorita. Ne, ono. Tako, sa ogromnim, ajmo reći, pritiskom. Ne. Pa opet, jednostavno, ovisi kak ti to sam sebi složiš u, u glavi i kak se odnosiš prema tom pritisku. Ne. Tako da, to, to, to istina ne je sebi, da je lakše nastupati kad nemaš pritisak i kad si prazan u glavi, to je, ali nekad baš zbog tog pritiska napraviš i neku, ajmo reći, i bolje, ideš preko neke granice, ono, baš zbog toga. Sad ovisi kako kome. Meni osobno je, nije još pritisak, ono, nikad utjecao na mene jako negativno, tako da, eto, nadam se da, da tako i dalje. Da, nadam se da će da. tako i dalje ostati. Jer to je ipak individualni sport, da. u individualnom sportu, uglavnom sve na tebi, u loptački ajde, uvijek se možeš osloniti na ekipu. Da, čak i ako si možda te loši i taj dan, pa ajde potegne ovi, da, ovi da, ostali da, pa potegne, neko a tu drugi, nema, ja. ako si loši i taj dan gotovo, gotovo, gotovo kod da. nas, ne. Tako da je dosta bitno gimnastici ono proba doći do te neke razine automatike, ajmo reći, da ti ta vježba bude da misliš doslovno 5%, a da 95% već radi tijelo samo od sebe. Onda, onda, znaš da si u pravoj formi i da si doveo tu vježbu na neku razinu ono na kojoj želiš biti. Tako da meni sad dosta teško jer mi se cijeli pravilnik mijenja pa moram to malo cijelu vježbu i mijenjati, učiti puno novih stvari i tako da uzima dosta vremena, ali vjerujem da da, da, da mogu koliko, puno, koliko, često treniraš? Zapravo, koliko ti traju treninzi od Pa, ja bih rekao sad, ono, ajmo reći što sam stariji, da smo smanjili onaj dio da imam svaki dan po dva treninga, jer sad više nemam, nego imam tipa dva ili tri puta tjedno dva tren treninga. Znači, smanjio si kvantitetu i ideš raditi na, na kvalitetu. kvalitetu, tako da, ajmo reći, ponedeljak je jedan trening, ali je tri pol do četiri sata, ono, traje, od devet, ajmo reč, do jedan, ne? tako, otprilike. Onda dođe utorak gdje imam dva treninga, pa to se ukupno i bude nekih šest sati, neka 6 i pol, neka sedam. Ok, to je, dosta, je kondicija plus... Uh, to je, kod nas je dosta... I ta kondicija to? ono specifična, jer tipa, ta vježba tipa moja traje 50 sekundi, onda ti moraš zapravo kondicijski se dovesti na razinu gdje ti možeš u 50 sekundi dati sve od sebe, ne? A ne da to traje neki duži period, tako da mi smo ono zapravo jako loši tipa u nekom trčanju ili tako, to ono i malo radimo i ne ide nam baš, jer nismo nismo ono aerobni sport, nego anaerobni. Tako da mi dosta radimo snage, dosta radimo na samim spravama tu vrstu kondicije. Ne? A jako malo radimo zapravo u kondiciju, ajmo reći, koja se radi u, ne znam, nogometu, bilo, ono, ono trčanje i tako Da. To. Tako da, meni trening uglavnom najduže, u treningu najduže mi traje pripremni ovaj dio. Znači, ne znam, krećem trening i uvijek desetak, 15 minuta se radi, to mi zovemo snaga za noge. Znači, neke vježbe, gdje se ti pokrećeš, ne znam, skokovi na sanduku gore dolje, skokovi u čučnju i tako te neke vježbe, ono da se cijelo, cijelo, zagrije i onda ide razgibavanje koje traje po 45 minuta doslovno, pa snaga podna, to je snaga za ono trup i to ono traje sve ukupno na kraju sat i pol dok se cijelo tijelo ne dovede ono u optimalno neko stanje da mogu na spravu i da mogu onda početi ne, vježbati, tako da dakle, najduže traje taj neki pripremni dio da opće dođem do, do preče. Ne. I onda kad no. se primiš preča, onda to... I onda preča i sad visi kako koji dan. Nekad ide sve iz prve, pa si 40 minuta, nekad ne ide, pa si sat i pol, ne sad to ono... Koliko ponavljanja ono... ima zapravo na preče, ono, kad radiš neku vježbu? Pa mi, evo, mislim, samo jedan primjer, učim, učim, naučio sam taj jedan novi element, ono, dupli salto preko preče sa okretom i onda moraš uhvatiti opet tu preču. No, I sad, ja sam, to moj trener sve zabilježi, ja sam ih uhvaćenih imam jedno šesto već. A to znači da imam još jedno 5000 neuhvaćenih Nisam sam pao u spužve i tako to. Zato imamo to da te u jamu sa spužvama da možemo padat. Tako da ono, mi imamo neki ono, ajmo reći optimum kad neki element napraviš dobro tisuću puta. Znači da je naučen ne, ono, kako se spada. A za to ti treba, evo meni već dve, tri godine traje. <laughs> da bi taj jedan element vlado kak kako treba, ne? Da, čuo sam da si baš govorio da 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 učinje elemenata zapravo traje dosta dugo. Traje, I da do... i da postoji ta kategorizacija tih elemenata od težine A do težine I, ako da, se ne varam. Da. E dakle, sad da, težina A vrijedi 0,1, i onda to ide B02, C03 i tako sve do I. Ali i postoji ono dva elementa na svih šest prava sve ukupno dva elementa su I, tako da jedan napreči, al to nema uopće smisla. <laughs> to je ono, kamikaza japanac napravio i nema smisla ni probavati jer je doslovno samo ubilački. Ono. <laughs> da, ima puno, ima puno padova. Da. Ti padovi su bolni. Pa... Nije la, mislim, su spužve strunjače i Ma pa se... ne, dobro, kad padneš u spužve, ajde, to nije. Naše ove strunjače na to je dosta tvrdo, to je... Nema tu puno veće razlike nego kad padneš tu na pod, jedino ako padneš, klupiš glavom, je ipak bolje na nego na pod. Ali Jasne, da. dosta je to tvrdo ono, i nisu ugodni padovi, nego treba znat past. To je kod nas dosta ono bitan jedan dio koji moraš naučiti još od kad si klinac. I ti zapravo radiš vježbu i ako si već u zraku, ne znam, u nekom elementu leta, posjetiš da to nije dobro, i da ćeš možda past, već moraš početi ono pripremat mogućnosti kako kak bi pao i ono najbolje čeka, najbolje ako na leđa dolje baci. Ok, malo možda se nabiješ ono ostaneš bez zraka sekundu dvije, al to je onda dobro. A najgore akte te iznenadi pada, ako nisi očekivao, ako ti klizne ruka, ako se tak nešto dogodi. Tako da ima toga dosta, ali dosta smo zapravo mi gimnazičari, ja reći sposobni i naučeni padat od kad smo klinci, pa zapravo u samim padovima i nema toliko ozljeda. Ono, puno su češće ove ozljede gdje jednostavno od svih tih napora nešto se dogodi u tijelu. Ne. Ode mišić, ne, mišić tetila, nešto, nešto, nešto Tako da, malo je ovih, ono, ne znam, pao si spreći i sad se ozljedi, ono, to je, to je rijeđe nego ovi, ove ozljede, ne znam. Radio si, sišu si dolje i ono, boli me i idemo vidjeti šta je. Od koliko se zapravo elemenata sastoji jedna vježba? Jedna vježba u seniorima, znači, deset elemenata koji su podijeljeni u četiri različite grupe i ti moraš iz svake grupe imati barem po jedan element jer to ti je uvjet, bez toga uopće nema, nema smisla da, radi nema da, smisla da dolaziš dano da. Da natjecanje. Tako da napreći samo i ne znam, jedan uvjet je da moraš imati element leta, dakle pustiti pritku, odletiti, uhvatiti ju, drugi uvjet je saskok, znači da imaš D saskok, saskok D težine, to je uvjet. Treći uvjet je da su elementi okreta, znači kad se vrtiš oko jedne ruke, pa ono, hvataš nekak drugačiji tak. Četvrti element, to su ono in-bar elementi kad tebi noge ono odlaze iza glave i tak to ono. Uglavnom moraš i svaki grupa imat barem po jedan, a ovo ostalo si sam slažeš po pravilima naravno. Šta si naučio, šta ti najviše odgovara i redoslijed elemenata. nije bitan, to možeš sam birat, osim saskoka koji mora biti zadnji. Ne, ne možeš ti napraviti saskok, pa se opet popesti i onda <laughs> ići nešto drugo raditi, tako da, da saskok mora biti zadnji, a ovih devet elemenata biraj sam kak ti paše, <laughs> I onda tu su zapravo suci vredno. Oni suci vredno, oni znaju svaki element koje je težine, dakle A, B, C, D. Oni sve te težine svih deset zbroje. Ako imaš sve uvjete, to je još dva boda gore i tako se računa početna ocjena. I sad ja sam napravio lubnoću 10 D elemenata, to je 10 puta 0,4, to je četiri boda. Imam dva boda za uvjete, znači to je šest bodova. 16.0 je početna ocjena. Dakle, matematika zapravo. 16.0 je početna ocjena i suci su vidjeli da sam ja svih tih deset elemenata izveo za body pol od bitka, to mi tak kažemo, znači 16 minus body pol, 14 500 konačna ono ocjena i to oni tak računaju. Ne? Ovo je baš pojednostavljeno ono, do maksimuma. Do maksimuma. Inače je dosta komplicirano, ali ovo je ono u suštini. Dobro, ali koliko suci recimo tu mogu onako subjektivno procjenjivati? Ima pa toga? mogu, mogu dosta, ali ono što ja ono, uvijek govorim, moram priznat, kod nas u muškoj gimnastici je stvarno ta neka pod navodnicima korupcija, sudačka, ono, navlačenje za svog i tak, je na minimumu. Ono. Stvarno se rijetko to događa da, da nekog zakinu, da nekom namjerno dodijele. Činjenica je da ako dođeš možda iz Rusije, Kine, da u startu će te gledati drugačije, ne, jer očekuju odmah da si dobar, ali ako si bolji od Rusa, onda si bolji od Rusa i to će se i vidjeti. Da, da, dobro, tu su te velike da, nacije. Da, mislim koje... da je veća, veća razlika u ženskoj gimnastici gdje dosta više cijene te velike zemlje nego ove manje. Tako da, ne znam zašto, ali veća da. veća razlika. Kod nas ono stvarno je, je ok, I kažem, ako ko što i na olimpijskim igrama, bio sam bolji od Rusa, bio sam drugi. Bio sam loši od tog Japanca, jako malo, ali sam bio lošiji za to koji sve pet. Da sam bio bolji, ne bi u Tokiju, ne bi imali problem da da daju meni zlato ispred Japanca ako sam stvarno bio bolji. Ali činjenica je da se može subjektivno utjecati. Ono, mislim, gleda se to uvijek, ono, gledaš koji ti je sudački blok koji te spopo, ne, to se random izlači, na primjer, za finale olimpijskih igara, ne smije biti ni jedan sudac u finalu od tih ljudi koji su u finalu. Znači, nije smio biti Hrvat, nije smio biti Japanac, nije smio biti Rus, da, da, da. I onda ono random izlače ove ostale i gledaš, gled, ipak ti je bolje da bude gore Bjelorus, Ukrajinac, Slovenac i Srbin, nego da bude, ne znam, ono, Kinez, Australac i ne znam, ono. Ipak ti je bolje da su ti ovi malo bliži. bliži. Dovoljno ti ono jedna desetinka, ne? Da, to je kod asno. nas na toj razini 14.7 i 14.8 je ogromna razlika i može znači četvrto i prvo mjesto, ne? Da. Tako da, tako na, na, tim malim detaljima se može dosta... Dakle, nijanse zapravo odlučuju pobjednika u gimnastici. A, da, da, to je stvarno, doskok i ono jedan mali korak odlučuje I... Evo, ili si prvi ili si ono možda čak i četvrti doslovno. Zapravo, ti kad uh, odrađuješ vježbu, kad čekaš ocjenu, onda postoji ona plava oznaka, je li tako? Onda kao, uh, ne znam, ono... Skala, da, je da. skala, gdje stoji ocjena od oko je trenutno prvi, i onda moja... Pa ti ono, gledaš, penje. da, ide gore, ide, ili... Ono to, je, to je čak nedavno, ono, uvedeno, ajmo reći, ono, tak, negdje, kad sam ja posto senior, možda čak godinu, dve kasnije, tamo oko Montrala, negdje, je to uvedeno. Prije nije bilo tog, jednostavno, čekaš, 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 i bum, samo izbaci ocjenu, i to je to, ne. Ovo je bar onak malo kao na petije, penje se, penje, pa vidiš, očiš iznad, ispod. Pravim, da, na... dobro, daju, daju na znači, malo, televizijski. Da, isto, da, da, televizijski malo onak, tu napetost neko, još ono u Tokiju na olimpijskim ja su puštali dok čekaš tih doslovno ono dvije minute u cijeloj dvorani onak od je srca ono Ne, to su puštali da, na zvučnike ono da bude napetije, ne, ono da se cijeli ono stresiš dok, dok čekaš Dobro, kakav je tvoj osjećaj kad napraviš vježbu ono, ali znaš otprilike okvirno uh, kak se je napravio, koji bi mogao biti? Znam, uh... uglavnom znam da. I ono uzmem u obzir i jer na svakom natjecanju ajmo reći sudački kriteriji to mi zovemo drugačije nekad sude strože nekad sude blaže onda dođeš na natjecanje po kvalifikacijama vidiš kako sude i ja znam po svojoj vježbi uglavnom ocjenu onako u, u 2 tri desetinke sigurno ono koliko ću dobiti a sad nekad te iznenadi i neka dobiš više nego što si očekivao neka te iznenadi i dobiš ono dosta manje to je sad kako kada ali velim na ovoj razini na kojoj sam ja i nakon toliko puno vježbi već možeš lagano, onak, kad si doskočio, procijenit koji ćeš bit. A opet na ovim najvećim natjecanjima uvijek uzimaš i nešto u tebi, ono, čak i da znaš 100% da si u tom trenu prvi i najbolji, uvijek imaš neku dozu, onak, malo, ono, malo si skeptičan i ono čekaš, nikad ne znaš šta će suci ono, sad Da, šta reći. tako ajmo ne... reći uglavnom 90% slučajeva, onak kak mislim da će biti i bude tako. Jel pratiš recimo a prije svog nastupa, ono što rade tvoji kolega, odnosno pa supornici? Moj, moj trener to ne voli i on, on ni sad dok je trener ne gleda, a nije to radio ni dok je bio još a meni osobno to čak i odgovara. Ne? Tako da, Ja u Montrealu tipa, jer sam tek bio i novi i tak, sam slušao i trenera i nisam niko gledao, ali sad novak kad sam i stari i iskusni, to ja ne znam, volim pogledati. Jednostavno nekako onda vidim doživim i atmosferu, doživim i sve nekako puno bolje. Ne. On ne voli gledati jer kao ne znaš ocjenu, nemaš pritisak. Ne. A opet ono, s druge strane, volio bi znati koliko trebam dobit da, <laughs> da. da, budem prvi. Ne. Jer možda ako mi treba neka ogromna ocjena, možda dam nešto malo još više izvučem iz sebe, što možda ne bi izvukao da nisam vidio ocjenu. Tako da, ti je ja, to u individualnim sportovima. Ono, to da... ovisi jednostavno kako kom. Ja osobno pogledam. Ja, ako nastupam zadnji, smo vjerojatno svih sedam prije mene pogledam kako su ono, vježbali, nekako upijem tu neku energiju, atmosferu, ono, nekak sam onda skroz unutra kad, kad pratim. Ne? Dobro, sad tijekom covid su dvorane bile prazne, kak inače bude na natjecanjima, kako bude podrška, popunjenost? Zna biti ono, mislim to dosta ono više organizaciji, ali svjetska prvenstva, ono to su uvijek ono, pune dvorane, to je stvarno atmosfera, Jako, jako dobro, ali kada se svjetskih kupova tiče, sad evo baš za tjedan i pol je svjetski kup u Osijeku, koje već 14 godina se organizirava i stvarno jedna od najboljih organizacija i podrški sa tribina, ono, u Gradskom vrtu, ne znam, kad se to napuni i kad usjetiš tu energiju, to je baš onak, ne znam, meni osobno daje još, ono, nešto, ono, ekstra i Dole želiš tim plus. svim ljudima, ono, i ti dati onda nazad još, još više, ne, tako da. Pa čak i ako ono, i padneš i dobiješ od njih opet i i ono aplauz i energiju i ajde nastavi dalje i tako, tako da stvarno stvarno zna biti. sve od sebe, da, kojik, da. Topla I tako da jedno di mogu u i dobra mogu usporediti u svjetski kup u Parizu, to je ono isto atmosfera, deset tisuća ljudi dođe i ni, stvarno nisu, on navijaju za svakoga, nema nikakvog fučkanja, tako da meni ono osobno odgovara kad su pune tribine, tako da nisam baš volio ovo što je bilo za vrijeme covid kad nije bilo nikoga. To mi nekak radi mi čujem ono doslovno sebe kak dišem i sve kak škripi i ono sve čujem ne? a ona kad se ljudi zaplješću i deru kad napraviš nešto dobro ono mene to digne no. da uzori imaš li uzore u svom sportu gimnastici ili općenito dakle pa uzore? Sam, imao sam uzore ono ko klinac u klubu sam trenirao sa, sa marijom možnikom tako da sam njega gledao kao nekog uzora kojeg sam htio dostići možda jednog dana. On ima i svoj element. Koji tak, je da, po ja sam radio taj element u, i u Tokiju u finalu. Tako da radio sam možnika u svojoj vježbi uvijek. Tako da mi s te strane pomogao da dođem do na ovih najvećih rezultata i uspio sam ga i prestići po svemu, tako da ne mogu reći da mi više nije uzor, nego trenutno nemam nekoga više na kog se mogu ugledati, jer sam nekako došao do ono te razine gdje se nadam da mogu ja možda nekom biti uzorem. Da, neko... Imao sam kuklinac i njega i kod nas u gimnastici oko koheju čimura, japanac je jedan od najboljih u povijesti tog sporta, tako da ono, imao sam svojih uzora tada, ne, a sad sam ipak ono ja i nadam se da ću ja nekom biti uzor. Pa da, definitivno, sigurno. Da. Mislim ti si, ti si odličan primjer za sve one mlade koji se žele baviti gimnastikom. A pa ja jer... se nadam, to mi je ono i Mislim, jedna od ljepših stvari, velikih rezultata i bavljanja sportom cijeli život je baš i taj dio. Što stvarno nekad vidiš da si utjecu na puno nekih mladih ljudi, puno mladih života, na bolje. Ne. Da, kad možeš potaknuti nekoga da. na sportu, konačno sport A nekad, sport nekad je... nisi ništa napravio u smislu... Zdravlja. Ono, da si nekim razgovorom sa tim djetetom, nego jednostavno on te gledao na televiziji ili bilo gdje drugdje i uzor si mu i pomogao si mu da napravi nešto. Da, da zapravo pokaži mu primjer. Da, da, doslovno, to, je to, to je najbolji pokazatelj zapravo. Meni to kažeš, je to... ono, jedna od ljepših stvari, zna, bavljenja opće sportom i kažem rezultata i toga. No. A, ostatak je ekipa iz reprezentacije, Seligman, Ude, a, ima vas tu zapravo dosta? Pa mislim Ude, e, kad smo bili ovo sad na uzorima, ne mogu reći da mi je Filip Ude bio uzor, Jasne, jer da. nekako se imao možnika ono, svaki dan u dvorani, pa sam njega više gledao, ali Filip Ude je u meni isto pokrenuo onaj neki, neku želju za ogromnim rezultatima, pogotovo što se tiče olimpijskih igara, jer ono, sjećam se kad sam njega gledao 2008. ko ono, ko nekog boga pod navodnicima kad je uzeo tu medalju i onak, želim i ja to ono jednog dana, možda idem se potrudit, možda uspijem. Tako da ono, i kad sam postoji senior i tak sam počeo sa njim i sa svima i sa Seligmanom i Udeom i Možnikom i Markovićem i cijelom tom ekipom ono ići na natjecanje i stvarno ono smo postali i dobri jako prijatelji i tako da ono. to je. Da, dobro oni su stari od tebe skoro cijelo desetljeće. Pa jesu, neki deset čak godina, je išu, da. deset i danes godina. Da. Ali opet su još uvijek tu, ne? Da, nevjerojatno, <laughs> uvijek... nevjerojatno Filip Mislim, Pude koliko dugo on traje. On je zapravo. prošle godine u desetom mjesecu bio u finalu svjetskog prvenstva s 35 godina. Da. Znači najboljih osam na svijetu je bio sa 35 godina, to je ono, stvarno nevjerojatno. Ili onda što uvijek pitat do kad traju zapravo gimnastičari? Prilike. Evo, ono, stvarno, ja ima kolega mojih, moje godište koji su prestali prije dve godine, a ima Filip Pude koji je s 36, još uvijek aktivan. Tako stvarno ta, visi... prosti, da stvarno ovisi... Prosti, prekinut ću te, kad je taj neki prime, recimo, koji Pravi su to godine? Između 25. i 30. je taj neki, ono, najbolje godine, po meni najbolje je, godine, jer si nekako i fizički, u najboljem, što se muških tiče, u najboljem trenutku i psihički si ono malo i sazrio i tako, ne. To, po meni su to ono najbolje godine, a kod žena je to dosta ono ranije ipak, ne. Mislim da, da, da one možda se... i malo ranije i sazriju, a i ipak su u fizički boljem stanju mlađe nego mi muški, mi možemo ono i malo duže i izdržati. Da, pa sjećamo se kroz povijest tih olimpijskih igara koliko su tu zapravo neki od najvećih gimnastičarke rano počinjale, mm. tako da... Tako da, mislim, cure su i dan danas a, sa 16, 17, 18 godina najbolje, ne. tako da, naravno da ih ima i koje su kasnije, kod nas je najbolja Ana đere koja ima sad 23, ne. tako da, da, nije to pravilo, ali ono, njima je ipak lakše kad su mlađe, a nama je malo lakše kad smo stariji. Ne. Da, kad skupite neko još iskustvo, Neko iskustvo, da, da a... i to malo, taj mozak, ono, posložiti tako. Dobro, to, ti sad imaš jako puno iskustva već iza pa, sebe. Zapravo, da. Velikih medalja, da. velikih natjecanja. Kakav je zapravo sad pogled na neku karijeru u odnosu na, na, ono kad si počinio? Pa, ono, teško je onak još gledat kao, na karijeru jer se još uvijek osjećam kao da nisam, ja što, da. Da sam na pola, ne, ajmo reći ono, kao pa, jesi, da zapravo. I tu sam i negdje na pola i nadam se da stvarno mogu dati još puno, ali kad gledam ono sa 25 godina i Koliko si ja toga sam malo ne, ono, po navnicima gotov u smislu, ono, ne moram ništa napraviti do kraja karijere, a napravio sam ono jako puno, mislim, kad ja gledam i što se mene tiče, ne, tako da mislim da Možda mogu sa nekim malo manjim pritiskom ići u ovaj drugi dio karijere. Opet, s druge strane, ja si volim postavljati ciljeve, imam neke želje da mi jednostavno bude i napetije i izazovnije trenirati, natjecati i tako. Dakle, da imam neki svoj ono, cilj za sad sljedećih par godina, da postanem evropski prvak, nadam se da ću to... Nakon dva srebra. Uspjeti, da. da to mi je onak zlato. neki cilj ne da si stvorim pritisak i teret, nego da si stvorim izazov. Pa ne, dobro je, dobro da. ima ciljeve da. i izazove. Da. Jednostavno, to je potrebno Tako, da, da te motivira, da ti da. gura prema natura. Mislim da je dobar pokazatelj, opet sa ove strane, uzora kad ti nakon ovakve karijere opet pokazuješ i želju i ciljeve i motiv za dalje. Tako dakle, da vide ono, svi da što to stvari u karijeri, ako ti imaš volju i želju, možeš još ne. Da, da. Ja stvarno imam još uvijek i motiva i volje i želje i nadam se da će to potrajati a općenito sportski uzori neki iz možda drugih sportova jesi tu tražio nekog ili, ili životni ovako da pa ne mogu reći da sam se onako kao vodio nekim sportažem. ono stvarno sam pratio sport i općenito jako puno i nogomete i to i obožavao ne znam ono počeo sam gledati nogomet zbog ronaldinja ali i Barca. Naravno da mi I tu, nije... Barca tu je Barca krenulo, da, srcu. Ne, Tu je prva tekma, ono mi je deda rekao da pogledam, bilo je Barca Vilja Real. Sam se jeo pogledao, ono i tako je to nekak i krenulo, ne, ali ne mogu reći da mi je onak Ronaldinho uzor, jer to zapravo nije ni dobro. Znači da. <laughs> da je Ronaldinho uzor, bolje da je Ronaldo ili Messi ili tak neko, ne. Tako da, mislim, ja obožavam Messija isto od kad je krenuo, ali ne mogu reći da nam je uzor, jer teško je u drugom sportu pronaći uzor, kad si gimnastičar. Onak, dosta je baš je dosta ono drugačije od svega ostalog i onda je teško se voditi nekim, ali jedan, bez obzira što ja obužavam Mesija puno više od Ronalda. Jedan Ronaldo mislim da je primjer ono svima. Atleta, atleta ono, sportaš ne ono kakav kakav moraš biti. A sad. Ima nekih onoj primjera koji su jako dobri uzori, ali općenito to možda nije neki dobar način tipa kao Michael Jordan, ne on on je vjerojatno uzor mnogima, ne, ali vjerojatno samo on mogao funkcionirati s tom glavom koju je imao, ne. Tako da sumim da, da bi neko drugi mogao to da, jasno, na taj njegov stvar način. Tako ne, da, si, da, I tako ja, mislim da puno tih ogromnih najvećih sportaša ikad su ono takvi teški individualci da je da nekad možda nije ni pametno ih pratiti ono u tom smislu, ne. Ali uzora kao čovjeka je dobro imati, ali kažem iz nekog drugog sporta, evo, ne mogu sad izdvojiti. Dobro, zapravo, a uzora možeš pronaći u svakodnevnom životu, da. u običnim malim ljudima, Bilo zapravo. Bilo gdje, tako da... Tako Ili da. možeš pronaći jedan dio svakog od tih ljudi koje voliš, ono, koji ti se sviđa, kojeg želiš dostići, ono, kod njih, ne. Tako da, možeš imati, ono, naravno, i više uzora iz različitih polja. Mislim, ja danas, na primjer, kad gledam, ono, i na na svoj život i sve, ne znam, imam prijatelja koji išao sa mnom i u srednju školu i na fakultet, ono Špoki, pozdrav, koji je onak iz 25 godina sad vodi građevinsku firmu i završio strojarstvo. I sad, meni je to ono uspjeh koji moj u sportu. Tako da gledam na tako ono, različita životna polja na taj način i pokušavam ih uspoređivati sa sa sportom. Pa da, to je zapravo ispravan put, jer ne moraš biti ono, sportaš, ne moraš biti javno eksponiran da bi nekome bi, bio uzor, da bi, bio da bi, bi zapravo bio uspješan čovjek u pa konačnici. Ali, dobro, vi sportaši se ipak a, puno više eksponirani vas djeca gledaju i zapravo vi ste ono, primjer a, pa... kojim se mnogi vode. To I to, je dobar primjer zapravo, ono, kad ljudi vide Tina Srbića, kad ga djeca vide, kažu, gle, želim ja ovo probati, to opet vodi ka nekom zdravom je... životu, da, da. tijelo vježbi sportu. Tako da dobro je, dobro je biti dobar primjer, ali opet ne treba, uh, kak bi rekao, ono ima dosta onih primjera sportaša, ne znam, koji su ono jako poznati, onda naprave nešto loše, i onda ono, pa kak možeš, ti moraš biti primjer djeci, ono, mislim, realno ne mora on niš on je samo... Čovjek od krvim se bavi time što je medijski jako eksponirano, ali mislim... On ako ne želi biti primjer djeci, pa ko njega sili da mora biti, ne. Meni je drago da ja jesam i nadam se da jesam, ne. Al, to je ono moja želja i ja želim takav biti, a sad ono, ne treba neko ko ne želi možda ono, zbog toga ganjati. Ne? Dobro, kakav je interes općenito vlada u Hrvatskoj za gimnastiku? Znamo da su kod nas loptički sportovi zapravo ti koji su najpopularniji, no. tu ću uključiti možda i tenis, jer u količnici tenis ima lopticu. Definitivno da su ono popularniji, da više djece se bavi tim, ali ima interesa ono, i djeca stvarno ono, ima ih i dosta i vole, mislim samo moj klub ima skoro 1000 članova, ne? Da, tako je da, samo jedan klub, puno, ne, to je jako puno, ne. I ono, ima djece i vole raditi, ne, i samo ako se s njima i zna raditi, ako se dobro radi, ako trener, ako na, kod nas u gimnastici je veći problem sa trenerima, ne. Teško je biti stručnjak u gimnastici, ne. Nije to, nije to lako, ne. tako da teško je, ono, moj trener je vrhunski stručnjak, ali teško je, ajmo reći, obrazovat nove, mlade trenere, ono, to je dosta veći problem nego radi s djecom. djeca uvijek ima, ne, i uvijek će ih biti, i uvijek će se naći neki talent, ali veći je problem, kažem, sa trenerima. Ne. Da, teško je naći zapravo vrhunske trenere vrhnuske u sportu je, koji nije možda toliko popularan, znači, teško, teško, teško ih je teško je postati vrhunski trener, educijrat ih. Tako da, trebaš imati i volje, ne znam, ako uzmemo primjer, samo ću uzeti primjer mog trenera koji je vrhunski trener, ali to ne mora znači da on ima volje i energije to prenijeti sad i na ostale trenere. Možda se istrošio cijeli i nema više tu snagu. Ne. I sad kako onda dobiti nove vrhunske trenere, ne? to, ono, to su isto individualci koji mi sportaši i tako. To, to, nam je ono dosta velik problem jer moraš biti ono, individualno i trener mora biti entuzijast i ti moraš biti entuzijast, to se još mora spojiti i malo i sreće da nema i ozljeda i ne znam čega i onda da jednog dana možda se dogodi veliki rezultat, ali ovako samo zabaviti se gimnastikom ima stvarno interesa i djece ima. Ne. Imaš ti neke trenerske ambicije možda u budućnosti ili... Pa neću Nisam nikad razmišljiv. reći ono ne, jer samo nikad ne znaš gdje te može put odvesti, ali još još uvijek se ne vidim u tome. Ne, ne, imam dojam da stalno razumijem gimnastiku jako dobro i da da mogu tu biti u nekoj ulozi nekakvog savjetnika, ajmo reći, ali da nemam, ne, ne vidim se još uvijek ono, jer to je toliki proces, ono ne znam, preuzet grupu klinaca koji imaju šest godina. I sad od njih 15 godina stvarat nekog okay, jednog da. dana, da, ono vrhunskog. To trenutno mislim no, da još... Da, bili, trenutno bili, mislim bili da koda. još nemam to u sebi, ono... E, ali kažem, no, možda dobro, jednog Dobro, mislim, dana. trenutno si fokusiran na vlastitu karijeru, da. zapravo i da. na, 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 na ali, ali, ja, uh, Imam velike ambicije jednog dana ove sudačke, ne, znači da postanem sudac jer tu sam jako dobar i mislim da, sad kažem, jako dobro razumijem gimnastiku, jako dobro vidim kad nešto valja, ne valja, tako sa te neke tehničke strane. I ono, nadam se da ću, da ću ostati u gimnastici kao sudac, sad, kažem te trenerske, ja uvijek na treningu pokušavam bilo kome reći ako sam vidio da nešto možda nije dobro, šta radi, ne. Tako dakle, da uvijek pokušavam ono, dati svoj neki uvid u to, jer, kažem, stvarno mislim da da razumijem i da ako na kraju krajeva, ako ja nešto nekom kažem i ako probam to popraviti, ako sam onda uspio, meni još draže. Kako se zapravo trenira gimnastika? Ko je zapravo tebi dao nekakve inpute, ono, napravi ovo ovako, napravi ovo onako? To je, mislim, ja radim stvari koje moj trener nikad nije radio, tako da moraš imati taj neki, ono, osjećaj za to, jednostavno. I to je toliko puno, to su sad već toliko opasni, ono, elementi da moj trener je išao uvijek na onaj način da, napraviš 188 tisuća nekakvih predvježbi, dok uopće to ne probaš prvi put, onda kad probaš prvi put, ajmo još 100 tisuća puta nad jamom sa spužvama, da, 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 dok to ne dođe stvarno ono do neke razine sigurnosti, to govorim samo o jednom elementu, ne? kamo li o slaganju cijele vježbe, o toj nekoj kondicijskoj pripremi da tu vježbu izdržiš, da možeš dati sve od sebe, jer ti tokom vježbe ne možeš davati cijelo vrijeme 100%, ti moraš računati koji element možeš ići s 50% koji moraš da od 100%, ne, da imaš snage za kraj, ono to su već i, i taktički ono, da, da, gdje ćeš ko elemente znači, postaviti. Ima meni je, dosta taktike, ali, ima, ima taktike gdje meni ne znam, prvi, drugi element u vježbi mi je D težine, a predzadnji element mi je E težine, koji je teži od ovog D, al meni je ovog ovaj koji je D težine ako ga stavim na kraj ne mogu tako ono jednostavno ono, moraš tu i od, ono taktički složit nekako tu vježbu da da cijela ono ima smisla i da funkcionira. To ono je... traje koliko, 50 sekundi? A tako, 50 sekundi do minutu, ono maksimalno. Ne. Znači, napreći, ne, ne. <laughs> ni ne, želiš, niti vam daju više. Ne, so plan. plan, ti je da traje što kraće. To je, da. planta je, znači što kraće traje. Što više elemenata zapravo u što, što kraćem vremenu. vremenu ne. da imaš što manje nekih tih pripremnih to mi zovemo, znači jedan veletoč, to je samo ono jedan krug kad se okreneš oko da, da. Što manje tih pripremnih, jer to sve oduzima vrijeme, oduzima ono energiju. Najbolje kad uspiš složiti da to jednostavno element po element jedan za drugim ide, što nekako onak skladnije, ne, da se... Bro, to je opet sve u brzini, to su automatizmi, da, to je, ono... automatizam taj je nekako najbitniji, ono, i sad ti jednostavno, ako si tih 95% automatizam, imaš ovih 5% svoje glave, gdje ti osjećaš u svakom trenutku taj element, ne znam, kažem, element puštanja je najlakši za opisati ovako, ono, lajcima, ti pustiš pritku i radiš taj element, ti već im si pustio, već moraš znat gdje otprilike će bit pritka kad ju hvataš, ne, da se možeš pripremiti, da ako ti je predaleko da se možeš izdužiti, ako ti je preblizu da možeš, ono, jednostavno moraš biti spreman u zraku na to gdje će pritka biti, ne, naravno da se desi nekad ono da misliš da je tamo, a tu je, ne, onda... Da je kad, kad gledam gimnastiku to zbijalo onako djeluje impresivno i nevjerojatno. ali to je ne, mislim da je teško ljudima ono za teško mi je opisati sad ljudima koji će gledat koliko tebi može proći misli kroz glavu tokom tih 50 sekundi. To je što ti prođe kroz To je glavu? nevjerojatno. ono. Ja krećem ako opisujem samo ono sad ovaj Tokio jer to je nekako najstresniji ono trenutak finale u Tokiju, ne ti, ja izlazim sad na gore na podi imam, ne znam koliko dok izađe ocjena od ovog prije mene, neke dve, tri minute, muka, sam sa sobom si, ne, stojiš i, ne? to su misli, ono, pogledam trenera, on mene, vidim u očima da mi želi reći da idem slabiju vježbu jer zna da mi je i ta slabija dovoljna, a dogovorili smo se da idem jaču, ja pomislim idem rađe slabiju, ne? pa već ono, mažem ruke s magnezijem, pripremam se, stanem gore, sudac me prozove, pa ići ono sad jaču ili ono, sam sa sobom, što da radim, hoću no, doma pobjeću da idem, ono, to je toliko ono misli, onda kreneš u vježbu i krene ta neka automatika, ne, pa se ne stigneš toliko borit sa tim nekim mislima dok ne dođeš pred kraj vježbe, evo onda kreće još jedan element i saskok i znaš da si gotov, ali nisi gotov, imaš još taj jedan element koji ne smiješ fulat i ono, to su sad onda borbe, ono, s glavom. I kad uspješ to smanjiti, ono, na... Drhti li tijelo u tom trenutku? Ono, Tada ne, dok si to... gore, ne. Prije, mislim, mene je rijetko kad trema ono uzela na taj način da mi se ne znam, ili tresu ruke ili tako nešto, više me uzme, ne znam, najgore mi ako su mi hladne ruke. Ono vruće ti u dvorani, iznojiš se, a dlanovi hladni, ono, prsti hladni. Sad ti se uhvatiš za onu preču, a nije to taj osjećaj kad no, ti se je hladno rade. I onda je teže onak, ono, radit, ali... Nemam pojma, mene nije nikad trema još uzela na... Mislim, nadam se da ni neće. na taj način da se uopće ne mogu ono kontrolirati tijelo. To je ono dosta, mislim, znam ja dosta ono i gimnastičara i svojih ono, prijatelja koji jednostavno se ne mogu ono kontrolirati. To jednostavno onda bude bude teško nastupati kad ne možeš kontrolirati svoje tijelo. Ne? Da, jasno, mislim dovoljno do... Je, dovoljno je za ovoliko da si fullo nešto, već si van sprave, već si dolje. <laughs> u drugim sportovima, recimo, možemo povući usporedbu sa skijanjem možda. Uh, u skijanju ono, imaš dvije vožnje, pa ono, vidiš uh, kak ti je protivnik odradio vožnju, pa ono, ti si to jednostavno se, tu, da, da. Na sav stisnut. Da, ne znam kako to ono, tipa u skijanju, ono, kad ono, skijaš, ne znam, drugu vožnju i sad, da ti znaš koliko brzo ideš i ono, koliko ti je... Filipa no, da, ne, s, uh... da, nisam pričao s njim nikad o tome, ali na ono, jednom kad uspijem uhvatiti neko vrijeme, baš mi isto da... Da, nadam, zanima, se, no. nadam se da će biti prilike da i Filip dođe da, ovdje. E, to, ću, to ću morat popratiti sigurno. Da. E, idemo se malo svrnuti na Tokio. E, Olimpijske igre u Tokiju dugo iščekivane. Trali su biti naravno, 2020. godine sve pomaknuto. Da. Bilo je jako puno upitnika hoće li se održati, neće se održati. Pa onda na kraju ipak stvore neki kompromis, održat će se, ali bez, a, bez prisustva gledatelja da. da. E, kako je tebi bilo u tom trenutku? Ono, pa jedan od težih perioda u karijeri da. je taj dio bio. 2020. Ono, kad nismo znali. Ja sam se 2019. krajem godine to ozlijedio. Bio tu tetivu i dosta dugo je trajao taj oporavak. Tako da sa te neke od ono, sportske rezultatske strane je meni zapravo odgoda dobro došla. Ne? Ali sa ove psihičke strane je bilo ono jako teško. Ja, ti moraš onda pripremaš se za najveći trenutak svoje karijere a ne znaš će ga uopće biti ne, doslovno ja sam cijeli život sanjao ono samo samo da odem na olimpijske igre ako se uspijem plasirati, to je za mene već uspjeh jer u gimnastici je ono brutalno teško se uopće plasirati na olimpijske igre tako da kad sam ono to uspio i kad sam počeo razmišljati o tome je li moguće da će mi sad to ono oduzet a sve sam dao samo da se plasiram na olimpijske igre i sad će mi neko samo to tako uzeti ono tak da je bio to jedan dosta ono težak period u karijeri, ali eto, uspjeli smo i to nekako ono, prebroditi i taj ono trenutak olakšanje kad smo saznali da će ih stvarno biti i da će se to stvarno održati je bilo ono, lijepo za Ne? Da, a kako su zapravo izgledali treniz i pripreme? Mislim sad se vraćam malo unazad da u toj pandemijskoj godini ono kad je bilo sve zatvoreno, kad, nisu, kad se čak nije moglo niti trenirati, ok, ti si sportaš prve kategorije, a vi ste tu zapravo imali... Mi, mi smo dva, tri tjedna mislim da je bilo sve zatvoreno, uh -huh. čak i za nas, ali ja se švercu, tako da neću reći gdje ni kako, ali da. mislim uzeti sportašu prve kategorije, tri tjedna treninga, mislim, ali, moraš biti stvarno ludne, tako da mi smo to odradili i ta tri tjedna. Da, da. Da nisam izgubio puno ne e, ali izgubio nije bilo sam natjecanje tad da nije bilo ni natjecanja i tu gubiš dosta ono pogotovo u gimnastici ti imaš ono formu i imaš natjecateljsku formu ono i sad možeš ti biti na treningu top formi najbolji na svijetu ali ako nisi natjecao dve godine teško je to pokazati na natjecanju jer ti treba taj feeling natjecanja na natjecanju uvijek nešto se dogodi što nije onakako te tebi doma ne znam doma se zagrijem pripremam za vježbu ja si uzmem ne točno u onom trenu kad ja želim ići vježbu, tad idem vježbu. A na naticanju nemaš ti birat. Ne? Ovisi u koju grupu si stavljen, tad i tad nastupaš, nije bitno je se zagrijao dobro, nisi, jesi se stigo zagrijati ili nisi, ideš. Ne? I nije bitno jel si se zagrijao pa stojiš tamo 45 minuta i čekaš, nikog nije briga, ne? moraš u svim tim trenucima znati izvući sebe ono nešto i opet od natjecati, Tako da ta natjecateljska forma je kod nas jako bitna i onda to kad nije bilo natjecanja je dosta... Da, teško i tempirat zapravo dosta, je, dosta utjecalo na nas, ali... Ajde, održala su se neka natjecanja i svjetski kupovi i tak, pa... Nekak smo to sve uspjeli. Alkoholice... Bilo je sportova koji su još puno više otkazivali nego, nego gimnastika, ne, pa ajde. Da, Prusla. koliko izgleda zapravo, pri... odnosno koliko se razlikuju pripreme za jedno veliko natjecanje? u odnosu na one standardne treninge koje imate? Pa dosta je veća razlika. Zapravo su ovi standardni treninzi kad nisu pripreme za natjecanje puno teži od ovih koji su pripreme za natjecanje kod nas. Jer, ne znam, sad evo, dok nije, ne znam, ajmo reći, tri mjeseca je do svjetskog prvenstva, ne, i sad ti krećeš, ne znam, evo, ajmo u petak, idemo prvi put vježbu, počne ocjene 5-8, ne. I to ti je onda brutalno teško, jer još nisi u toj nekoj ono fazi gdje tijelo to može izdržati, bla, bla. Pa onda, kad već dođeš do nekih tri tjedna prije svjetskog prvenstva, ne znam, gledaj, utorak je, zagri se, ideš vježbu, gotov si. Nema ja, tu sad poslije neke previše snage za tijelo, nema ponavljanja, nema još 15 novih elemenata, učenja, nema ničega. Ne? Imaš to, radiš to za naticanje i to je to. Tako da, zapravo je ovaj trening tada lakši nego ovaj kad nema natjecanja, ali psihički i mentalno je teži. Ne? Da, da, da. No. Pripremaš se zapravo za to. Mi imamo A... neku ono ja i trener uh, foru, da ne znam, pripremam se za veliko natjecanje, svjetsko prvenstvo, u kvalifikacijama ćeš raditi 6-2 početnu ocjenu, moraš imat barem 15-6-2 vježbi prije na trenzima odrađenih, prije tog svjetskog prvenstva i to dobro odrađenih u finalu ćeš ići 6-5, moraš imati barem 5 tih 6-5. To su ipak puno teže vježbe i teže psihički se za njih spremati na samom treningu. Pa njih treba imati 5, ovih treba barem 15, tako smo si mi nekako nasložili. i funkcionira za sad, što se mene tiče. Na preći je svaka sprava kod nas drugačija, ne znam. Naprimjer, na konju svatljikama dečki znaju napraviti tri vježbe u jednom treningu. Ne. A ja napravim tri vježbe u ono, deset dana, jer je da. jednostavno drugačije. Ne. Da. Puno, puno drugačije se ne, zapravo... Skroz dva drugačija sporta su, na primjer, parter i preča. Konj s i karike. Skroz drugačije. Drugačije moraš biti fizički građen za svaku spravu. Ne? Da, jasno, za parter i... Tako da, dosta ono to zanimljivo. Ali bi možda možda onako ocijeniti koji je zapravo od tih, tih svih elementa, odnosno od vježbi, od discipline zapravo gimnastičkih, koja je onako najteža možda i da li uopće to, mislim, svake na svoj način da, i svake kojem, odgovara, Da, uvisi u kojem segmentu, ono. ja bih rekao da je preskok uz preču možda najopasniji, uh -huh. pa s te strane on najteži, pa nekak konj s i možda i ruče, jer si cijelo vrijeme u nekakvom uporu je najteži možda za natjecat, onda, je, no, ono, ovisi, stvarno ovisi, ono, svaka sprava je skroz drugačija. Jako kompleksno, da. Ja bih rekao, ono, da je, preća najteža nekak. Ok. Šta ću? Nije, nije. Meni je ono legla, ali ne znam. Neko je najteža, a ono. meni je puno teže, ja ne vrem na konju sadljikama skoro nišine, ono, mislim, mogu, ali to izgleda loše, ne. Ali pokuši, Jer se borim, kada ono, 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 Radim ja na treningu, ono, radim ja i ostale sprave. Bio sam, mm. kažem, prije više bojac, pa sam prije to dosta više radio, sad manje, ali svaki trening no, odradim preću i onda imam barem još jednu spravu, čisto ovak malo, i zbog fizičkog svog stanja da tijelo bude nekako, ajmo reći, ono, spremno ono, I malo sve... zabave. A i malo mi je ono zbog zabave, da. da. Put u Tokio, Kako je to sve izgledalo, kad si došao tamo, kak je... Put. Malo da, da, nam opišeš malo te detalje iz Put je iz bio naporan. Mi smo sati ono, sve ukupno putovali hmm. do, do olimpijskog sela. Njom, Treba se pripremiti za to. To je ono dosta naporno, pogotovo kad putuješ Tak, ono, mislim, ko srdele, 11.5 sati, jedan let, ono, tako da, dosta, ono, to psihički naporno i ono, izmorite, čak i fizički, tebi treba dva, tri dana da se malo dovedeš u red, ne, ali mi smo putovali, ono, 30 sati, dođemo u Olimpijsko selo, sad dok oni nas tamo razmijeste, ono, po sobama i to, i rekao, ajde, napokon, ušao sam u sobu, odem na WC, izađem, zvoni mi netko, odom doping kontrola. Nakon 30 sati puta i sad sam bio na WC-u, doping kontrola. I sa njima tamo u tu sobu i tri i pol sata sam bio tamo, pio Powerade, vodu i kolu i ono. Da odradiš to. Da, mrtav sam, spavam na stolici, ono, je mobitel, ja sam bio na mobitu osam puta, sam zaspao, ono, doslovno muka mi je bila ono taj, taj put cijeli, ali ajde. Neka, ja sam za, nek nas se testira koliko god treba. No. Da. A dobro, bilo tu i ovih uh, Covid testova i svih tih to stvari? To smo svako jutro morali, da... kad se probudimo, je proveta ono, pljunut nutra i tamo odnjest na, na test. Sad, ko je bio... Nisam, nisam, skužio točno smisao toga, s obzirom da svi koji smo ušli u olimpijsko selo smo došli s negativnim testovima i ne smijemo nigdje ići, osim biti tamo i u svojim natjecateljskim tim ono, dvoranama ili poljima ili gdje god da jesi. Tako nisam vidio, ograničene dakle, zone krete. Nisam vidio Zato... smisao testiranja svako jutro. Dosta je to bilo zapravo psihički teško za izdržati, jer mislim ti daš taj test, nije ti niša, nemaš pojma hoće biti plus ili minus. Ne? Da, jasno. I ne znaš hoće ti jedan taj test, jedna ta ono, pljuvačka oduzet mogućnost da napraviš najveći rezultate evo meni u karijeri. Tako da... Da, mislim, ko je... Stresno, ono, dosta stresno bilo to. COVID je puno toga poremetio, jer mm -hmm. prije ono si nekad mogao, ne znam, s temperaturom ono, odraditi nastup i to, a, a sad... mislim, 308 temperatura, jesi u banani, ali možeš probati dati sve od sebe, ko zna, da. možda uspiješ. Ne? A sad nisi smio uopće, ne? Da. Tako, I te temperature, kad god izlaziš iz sela, ulazi smjerene temperature. Pa šta ako mi neke puknulo danas, imam 375 kad ne, ne smijem ući u selo, ne ono, ajde. Da, i čovjek je iscrpljeno, Iscrpljen no, ono... imunitet, i padne temperatura, ti malo skoči, drugi dan ujutro si dobro, ne, ali eto, odmah kreće, ono, alarm, ono, tak. Da to da, bilo stvarno ono dosta stresno, po meni nepotrebno, ali neću ništa govoriti. Prošlo je, dobro je prošlo, tako da ajde. Koliko si dana proveo u Tokiju? Pa mislim da sam bio 20 ili 21. Znači dosta. A to ono, isto mi je ko da sam bio ovdje u ovoj sobi. <laughs> Nisam ništa Tokija vidio. Da, da tako a čekaj, da. a i to, kako je to izgledalo? To, znači to... mi smo ono, ajde, u tom olimpijskom selu smo se mogli kretati, ono, gdje god smo htjeli to je bilo ono super, ne? i to je ono dosta veliko, pa ajde, možeš se i prošetati, trajiti kaj god očiš, kantina, ono 0 do 24, kaj god očiš imaš za jest uvijek, to je bilo super, ne? a odlazak na treninge je bilo ono sa busevima, točno unaprijed ono određenim, taj bus do dvorane, možeš biti tamo samo u tom svom periodu, ne znam, ujutro, od 9 do 11, popodne od 3 do 5 bubnuću, ne, i samo tad smiješ ti trenirati, jer ima nas ono puno i jednostavno smo podijeljeni u grupe, tako da si uvijek morao ono tu gađat bus i tako, pa onda za nazad vratit se, ne znam, završiš s treningom u peta, bus je u 7.30 i onda si tamo u dvorani dva sata i jedeš jabuku i trkelješ po mobitelu jer nemaš kaj drugo za i tak. Poto kad sam ostao tako ono tih između kvalifikacije i finala je ono desetak, jedan iz dana bilo i to je bilo ono meni dosta naporno jer si ono u top formi i želiš samo ono sutra pokazat to, ne, a ne čekat jedan iz dana. I onda ono odlaziš na trening i toliko si u dobroj formi da sve odradiš toliko brzo da taj trening traje sat i pol. A inače se samo zagrijavam sat i pol. Da, i zapravo da dođe to da, da, da pokaže što ono, to iščekivanje je ono dosta teško ono i napeto, a ja sam imao ogromnih problema s kičmom tamo. I to je trajalo jedno 8 mjeseci sve ukupno i prije Tokija u Tokiju, tako da sam se i s tim dosta ono borio. Bono ono, bio sam na, ne znam, ono, tri brufena šesto dnevno svaki u dan, ono, jer drugačije nisam mogao funkcionirati tako da je bilo dosta stres utjecao na, na to sve bi ja rekao jer kad sam se vratio znači osam mjeseci svaki dan me bola kičma ono toliko jako da neke elemente sam doslovno ono probao jednom i to je to tri dana ga nisam ono dirao uopće tako da, da mislim da je stres dosta utjecao i sve to ono i oko korone i olimpijskih na tu moju kičmu jer doslovno vratio sam se iz i tri dana poslije me nije bola kičma uopće ne. doslovno mm -hmm. uopće i sam s ekipom na more ne i probudim se ono jedno jutro kako se uvijek i prvi probudim, makar zaspao u pet, ja se probudim u osam, ono doslovno. I bili imali smo tamo ono bazen, super nam je bilo, i iskočim ja ono u bazen, osam ujutro, izađem van i sad ono, učnik i brišim se, iskuđim da sam se sagnuo skroz ono dolje. Tako, dakle, uopće me kičma ne boli. Ono, Nije niš. me ne boli. Ne. Kak sad? Ja sam iskuđio valjda tijelo kad se cijelo ono opustilo, napokon ne da je i to ono prestalo. Ono, tako da, doslovno mislim da stres i glava može utjecati i na fizičku bol, jako puno. Ja, ali koliko ti treba recimo za aklimatizaciju kad mijenjaš vremenske zone i to, mislim došlo si iz jedne sasvim drugačije sfere. Mm, ono. Dosta je to, evo na primjer u Tokiju ono je bilo dost e, zanimljivo za ono ne znam, tipa prvi dan smo došli i nakon 30 sati puta i ono i ta doping kontrola i ta manje onda u Tokiju ajmo reći bilo negdje 7 sati ono, popodne na večer i ajde izdržiš još ono ta tri sata, mrtav si od puta i zaspiš ono. I ono, zaspo sam, spavao perfektno ono cijelu noć. I onda si sad već ono, naspavao se, odmoran si, ali tijelo je vjerojatno još uvijek u onoj zoni prošlo i I sad je, ne znam, ono, pet popodne, a meni se ono, brutalno spava. I prođe dva, tri sata, osam je, devet, deset, ponoć, uopće ti se ne spava. Jano jutro, dva, ništa, ono, najrađe bi sad, ne znam, na trening otišao. I onda si opet od tog što nisi spavao tu noć izmučen, pa iduću noć spavaš dobro. Ne? <laughs> I to ono, jedno 5-6 dana ono treba sigurno. Treba se no, da, Meni tako, oko 5-6 dana treba da se... Kad no, je tako ogromna razlika ono, u zonama. Kad je ono sad, dva, tri, to nije nikakav problem. Ne, to. Znam da sportaši onako žive dosta spartanski. Kakav je tvoj taj ritam, recimo, sa ustajanjem i odlasima na spavanje i to? Pa ja cijeli život spavam jako malo, tako da... Ja sam se tako Ne? Ja spavam po 6 do 7 sati i znači, tako funkcioniram. Znači nisi ko netko koji kaže ono, trebam 8-9 sati sna za odmor. Ma ne vjerujem ja u to. To je zdravo i to je dobro. Znači nije da niko nek ne misli da ja to ne podržavam, moraš spavati bar jasno. 8 sati i to je dobro za tijelo. Ali mi niko ne mre reći da jedan dan je spao 6 sati i sad on ne mre. Ne. Da. To je čisto glava. Ne. Da, jasno, tako. Da... Jasno. Ja sam se navikao spavati toliko i naravno da se osjećam odlično kad tu spavam 8-9 sati i odmorno, ali onak, ako sam spao 6 sati, kaj to sad znači da bom um ja cijeli dan kukao i ne niš ništa napravio. Ne onda ne nikad ništa napravio jer, ja, ono, ne znam, meni je teško ono zaspat prije ponoć, pola, jedan, tako da ne znam zakaj, tako se, se navikao i onda ono, malo manje spavam, ali mozak mi se ono na to naviko i ne osjećam se umorno ako odspavam samo šest ili 7 sati. Ali rezultati su tu, to je zapravo da. najbitnije. Da, nema. Tako da, mi, mislim, tijelo se navikne na svašta, ono, ne kažem da je dobro spavati 6 sati, ali kažem da se može ako ti se dogodi par puta tjedno da se nisi naspavao, mislim da to nije razlog da da, dobro, da, kod tebe odradiš, nećemo ne. čuti ove izgovore, aha, nisam sad se dobro naspavao i to, pa jel, pa šans. je zato rezultat trpio, nema izgovora, nego jednostavno, to je to. to je, I mislim da to i jesu samo izgovori, ono, da čuo sam od puno ovaj, sportaša i čak sporta kolega, ono, ne, jo, ne mrem, je, nisam se naspao, kaj ne mreš? Pa nemaš ti to skužit, ja moram spavati 9 sata, pa ne moraš. Danas ne moraš, danas si spao malo i danas odradi, sutra ćeš spavat. Tako ja razmišljam da, da. Ne, i pokušavam na taj način i malo i trgnut ono i sve. Tako da, kod mene funkcionira ono. Ja razumijem da nekom treba više nego meni, ali opet kažem, kad ti se desi nema tu kukanja ono. Koliko vas bi je bilo u Tokiju, ono, delegacija s tobom, koja je sve išao, trener? Uh, Moja kao da, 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 gimnastička koja, delegacija, da, da, ja da, i trener. Aha, samo ti trener. Da. I bila A, je Ana kao ono, natjecateljica na i njezin trener. Ne. Da, Znači, ali ono, neko ono liječnik i to... To je od Hrvatskog olimpijskog odbora mm -hmm. njihov liječnik, njihov fizioterapeut mm -hmm. oni nisu bili naši ono, osobni da, ili ono. naši iz gimnastičkog saveza, nego je olimpijski odbor imao svoju ekipu liječnika, fizioterapeuta, svega ono s te strane stvarno smo imali sve ne, šta god nam je trebalo da, i od onih e, terapijskih tekara ne znam kaj radi na radiovalovima ti treba neka terapija do masaža svako jutro ja sam svako jutro sa sa fizioterapeutom se budio prije treninga i išo dolje da me on malo proba ono nekak razgiba tu kičmu jer neka nisam mogao doslovno ono hodati. Da, Tako da bi se svako jutro ono budio, spuštio dolje, imali smo tu sobu hrvatsku. gdje smo svi zajedno znali i gleda druge sportaše naše i gdje su bile i te sobe za masaže i to i imali smo sve stvarno ono, šta god ti trebalo sa te strane. Ono, medicinske sve smo ono, imali, sve, sve su nam osigurali pa ajde. Kako ste se imali prilike družiti ovako, međusobno, upozno si, siguran sam, pa zapravo, i neke nove, ajmo reći, zapravo, sportaši, ti, to. Ono, mi Hrvati, međusobno, smo imali ono, dosta vremena, stvarno, ne, tako da, s te strane, meni stvarno bilo ono dobro i nekako sam se držao te svoje neke grupe ljudi koja mi je ono i odgovarala i koji su stvarno ogromni sportaši i koji razumiju koliko ko je zapravo i meni bilo teško izdržat taj period od 11 dana između kvalifikacije i finala ne znam od braće sinković ono pa do no, ne znam mate jelić koja je uzela isto zlato oni su svi ono došli odradili i kvalifikacije i polufinala i finala i otišli doma ja sam još uvijek tamo još uvijek čekam <laughs> tako da ono stvarno su mi bili i podrška i ne znam ono dobro, dobro su me ono tretirali i hvala im na tome ne? Podržali su me da ono i ja do kraja izdržim i da na kraju osvojim i onu tu zadnju medalju za hrvatsku tako da. Da, da strane, sam... stvarno, sve su to ono stvarno veliki ljudi, dobri ljudi, tako da, veliki sportaši. Ne. Da, jasno. Na istom mjestu, u isto vrijeme, ne. i to je stvarno super. On, da, ako vidjelo osjeć, se, ne. osjetilo se da, ono, da ima tu, općenito kada naši odu na olimpijske igre, osjeti se ta podrška. Uvijek i ta na atmosfera na drugim, je stvarno onak neka i energija, ono, jako, jako dobra. I, i super je opći taj ono dio gdje ti zapravo si ne znam, dvadesetak dana provedeš s ljudima s kojima ne, ono, nikad inače ne provodiš vrijeme, ne? A zapravo ste svi na nekom istoj ono razini, jer ste svi zbog istog cilja zapravo tamo, ne? I gledaš ono i sve te različite sportove i kako oni treniraju, kako ti treniraš i sve to toliko drugačije, opet skroz isto, ne? Tako da onak, baš jedna ono jako dobra je bila i atmosfera, jako dobar krug ljudi. Ne? Da jeste pričali onako međusobno borbama u kojima, koje vodite recimo jer dosta, od nas vod... dosta da, da. E, ali smo dosta vremena i proveli ono na skroz nebitnim temama ni za sport ni za išta jednostavno Razonu, Za za razonodu i, i tako ono uskartanje pa ono ne znam i nije, nije bilo to, na primjer bilo da, toga. Da, but, mislim da su imali ovaj vaterpolisti ali nisam s njima toliko bio u nekom mm -hmm. oni su ipak ono jedna ekipa koja se zapravo ipak međusobno ono druži, pa malo manje s nama, ali i družili smo se kad god smo ono bili u toj prostoriji zajedno, naravno da smo se ono uh, podružili, ali sad se brak, jesi htio reći za za razum, a, na primjer da to što sam ja imao, ne znam, 11 dana između kvalifikacije i finala, negdje tamo četvrti, peti dan kad su Sinkovići osvojili zlato, je bilo dolje ono stvarno i slavlje i svi smo se ono skupili to ne znači da ću ja sad ostati gore u sobi jer Jasno, Eto, da. Ja imam za 7 dana final. Mislim čak je i to dobro, i tu atmosferu, ono upit. I sve to, ne, ja sam ostao sa njima dolje, ne znam, do ono janu jutro i, i priču, možda čak i dva, i jednostavno onak. Sve, da to, povuku, sve je rač. to dio cijelog tog ono i procesa. I, I sve to treba i proživiti i ono zgrabiti i, i ne treba onak te stvari odbacivat, jer misliš da je to zbog nekog višeg cilja, ono sve je to dio tog rezultata i tog odlaska na olimpijske igre i sve tu treba živite. Pa da, mislim, no, nastupaš pod svojom zastavom, ono, ogroman ponos, zapravo samo doći na olimpijske igre, to, ona nema, to čast, je ono velika čast. Nisam to znao, onak, do, Dok, mislim, naravno, dok ne dođeš tamo i dok ne nastupiš. To uopće nema veze stvarno s jednim drugim nastupom. Ono. To je ne, neopisivo. No. To je stvarno teško zaopisati taj osjećaj. Ono, doslovno, ni blizu ništa, ni jedan nastup na svjetskom prvenstvu, europskom svjetskom kupu, u bilo kad u životu, nije sličan uopće tome. meni. Jednostavno, da. hodaš gore, dolaziš do preče, a ono osam puta više olimpijske krugove, tš, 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 ono, oko tebe i ta no, atmosfera, ko da, je nešto ono tisuću puta veće i zapravo i je. Ne? Svaki da. ono sportaš koji se bavi tako olimpijskim sportom, ono jednostavno sanja da će uopće samo uspjeti se plasirati i otići na olimpijske igre jednom. Ne? Da. I onda dođeš i tamo se dogodi medalja. Dođeš i medalju i tek medalju. onda. Da. I tek onda, ono, ne znaš. Kaj sad? Je. Pitaš se, ono, stvarno dođe period poslije toga, ono, di... Di nije baš ugodno, ono, di nisi u... Onak, možda ljudi misle da si onako onda u ono, nekom high life-u, živi život i baš te briga. Jer si onako ostvario si nešto što više od toga stvarno ne možeš u karijeri, ne ono. Ali nije baš tako, ono, sjedneš, ono, nakon, ne znam, prođe tri tjedna od olimpijskih mjesec dana i onako, ono, dobro, i kaj sad? Šta bi ja sad trebao kao svaki dan se biza, to ići na trening i šta je sad sve isto? Ono, ono, sve isto ko prije, ono, došao sam na prvi trening i onak, znaš, sve isto ko prije, želim da je drugačiji, imam olimpijsku medalju, onako, ono, čudne neke, nisi čak ni sretan toliko, ono, u tom jednom kratkom periodu, ne, ono, dok se malo ne, složiš, ne vratiš na neki on kolosjek, ne, dok ne skužiš da želiš ono i dalje i još, ne. Da, sam si rekao nešto ranije, sad je cilj ono, europsko zlato, pa po da, ono, postavio sam si taj neki cilj, jer e, smatram da u mom sportu ono, nema smisla, tipa ni ja da u ovom trenutku postavljam kao cilj neko olimpijsko zlato, jer je to toliko, kažem opet drugačije od svega ostalog i malo čak i abstraktno opće, ono, tako da te olimpijske ono su tu, a ostatak karijere je tu, ne. Da, <laughs> tako javast. da sam si uzeo jedan... Mislim, svake četiri godine je teško zapravo i, i znaš kažem, što se ono, može dogoditi U gimnastici, na mojoj razini, evo, na kojoj sam ja, je teže se plasirati na olimpijske igre nego tamo biti u finalu i boriti se med, za medalju, losovno. Teže je plasirati se, tako da... Meni je ono teško da me neko sad pita za Pariz, ja ću mu samo govorit, gle, Nemam pojma, čekaj da ako se uspijem plasirati, onda ćemo vidjeti. Da, onda, da, to je Pariz. o Parizu. Nama su kvalifikacije krajem iduće godine. Ne. Tako da, ono, relativno zapravo blizu, ono, kao imam još godinu i pol, ali to je tu već Al da, treba se pripremati, nažalost, ono... Slažeš cijeli taj ciklus od četiri godine, uvijek nekako slažeš za te olimpijske igre, ne. Tako da, već je to lagano krenulo, da. te pripreme, ne? Al dobro, mali ciljevi, ono, cilj po cilj, dio po dio i... M, meni, ono, ja sam kao postavio sad mali cilj na ono, europskom zlatu. Da, pod navodnicima kao, mali cilj. Na olimpijskih igara, ne. A sam htio postaviti neki cilj koji je onak izazovan i realan. ono Koji je moguće onak, doslovno onak, da, li, da čak bude i taj malo i pritisak ono, za time. Da si ga za na, na, Da, onak, da bude onak i malo i napetije i zanimljivije i izazovnije. Da ti lagano i... onako pecka. Da, da me nešto na... ono i da kad mi ne ide, da me to onda tu sustiže negdje, ono, isi, pa kako ćeš postati europski prvak sa ovakvim treningom, ono, ne, da me to negdje tu malo bocka, ono, barem, sa strane, uvijek, ne. Da, da se još malo vratimo na, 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 na Tokio, znači, sam nastup, finale, nažalost, prazne tribine. Da, bilo je, ajde, ne znam, hrvatske delegacije, jedno, 5 do 10 ljudi, ne znam sad točno koliko ih je došlo i ostali neki gimnastičari i to, ali nije to ono, da, da. to. Ne. Ja bi, nažalost, ono, nije bilo publike, ja bi stvarno volio da je bilo ono krcato jer znam da Japanci isto ono, obožavaju gimnastiku i napravili bi ono, puna bi bila dvorana i bio bi show, ne, ali mislim eto, tak je sad, kak je bilo, takve su bile olimpijske igre i, i, po tome su bile posebne same po sebi, tako da nadam se da ću doživjeti još jedne pa da vidim kakve su da, Prave. Ne, kakve su kad ima, kad je sve free. <laughs> A pričali su ti vjerojatno Filip i ostatak i jesu, društva, da. Jesu, pričali su i dosta je drugačije nego što je sad bilo ne, po da. njihovim pričama, ne. Da. Tako da što se ono mog sporta tiče, ne, Ana, Jerek je iz Splita išla i Urio i sad u Tokio, tako mm -hmm. da je ona tu nekako mi ono najbliža, pa mi je mogla reći ono sve razlike koje su bile, ne, ogromne, ali opet kažem, same po sebi su baš zbog toga bile to i specifične i posebne i Kakve su, kakve su bile, nadam se da ću, da ću doživjeti još jedne. Da, no. ali prvi ono osjećaj nakon što si osvojio tu medalju, to je, ono, ponos. Ma to je, to, to je u tom trenu ono toliko nerealno da je mi teško opće se onak sad prisjeti toga, ne, ono, doskočim i znam da je to za medalju, ne, i sad taj feeling je tak čudan ono još uvijek, ne, onak, u tom trenu doslovno si najsretniji na svijetu, ono, i taj ponos je ono nevjerojatan. I onda, valjda od te sve ono energije, adrenalina i svega, toko ono nekih misli koje su glupe i nepotrebne u tom trenutku, tipa, pa kaj nije mogo ja pa nas malo fulat, pa mu olimpijsko zlato, e, alo, ono, sad si srebro, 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 da. Ono, naš, ono, glupe neke ono nerealne smo mogo si ti past pa ne bi uzelo ni srebro ne tako da <laughs> ono valjda od te sve ono energije i svega počneš razmišljati o svemu E, ali definitivno ono jedan od naj trenutaka ono u mom životu sigurno ono te ono emocije sa svih strana i podrška i sve je ono teško je za teško je svu tu ono podršku i primiti ne ono ne, ne, možeš svima niti odgovoriti na poruku ne možeš se sa znači, svima... samo krenemo obitelj ono, i gori. to i uživo ono i ne možeš svakom dati ono jednaku pažnju i pažnju i energiju neki ljudi su se čak osjećali u mojoj okolini ono i malo nekad i uvrijeđeno zapostavljeno jer možda su mislili da ja ono, ne smatram njihovu podršku toliko velikom ko neću drugu, ali je teško to sve primiti, ono, je teško davati svima istu energiju, pa malo dobiš tu nekad i pljusku, ono, pa se trgneš, ne, ali, da. ali sve u svemu jedan od najljepših trenutaka u životu sigurno, ono, baš taj trenutak kad izađe ta ocjena i kad znaš da imaš ono medalju, ono, Da. to je neopisivo. I kad se zastava diže, ono, kad se to je, kažem, ono najljepši trenutak u karijeri, osim naravno pri olimpijskih igara, drugi najljepši kad sam čuo himnu u Montrealu, ne, Hrvatskom. Svi si tamo u Kanadi, sad daleko, ne? a Hrvatska himna svira. Da. Tako da, stvarno ono ponos do neba. Ne? Pa definitivno, mm. da. A, kako si motivirao, ono, imaš neki zapravo način na koji se motiviraš za nastupe, ono? Mm. Neposredno prije, recimo. Nemam neki ono posebni način ja jednostavno ono uvijek, uvijek želim da to što radim da bude ono stvarno težim tome da bude savršeno. I onda ja nekad imam kad se bliže ono natjecanja ne odradim nešto savršeno, pa onda reagiram nekad i malo ono krivo i ljutam i ono i tak ljud, ono jednostavno da, želim. Reakcija, da, da želim da to bude ono savršeno i želim na natjecanju pokazati da to radim savršeno i bolje od drugih i tu nalazim neku motivaciju ono, jednostavno da da rad, to što radim da bude ono najbolje. Ne. To da. tak, to, to, me, to me motivira ono. jednostavno. Na kraju krajeva jako se dobro osjećam kad odradim vježbu točno ona kak sam htio i kak sam zamislio i kad je ona dobra ne ono, e, onda. Zbog tog osjećaja zapravo i radim i tu nalazim motivaciju. Ne. Da, da, da jasno. No. Uh, htio sam te pitat malo o zapravo gimnastici kao sportu uh, načinu na koji možeš recimo živjeti od gimnastike. Mnogi se pitaju, može li se zapravo živjeti od gimnastike. E, to je... Kako to izgleda? Ono? Odnosno, pitanje je šta je za koga život. život ne, ono, može li se živjeti? Nekom treba 100.000 eura mjesečno da bi živio. Ne? Nekom ne treba. E sad, meni osobno ne treba. Nisam u životu imao puno, nisu mi roditelji imali puno. Tako da ja sad živim jako dobro za sebe, ne. I u mojoj glavi sa svoje strane se može živjeti od gimnastike ako si na ovoj razini na kojoj sam ja. Samo moraš prihvatiti da jednostavno to nije nogomet, to nije i odbojka u kojoj je velik novac košarka, rukomet i bilo koji sport gdje je velik novac u igri. Moraš to prihvatiti ono i na kraju krajeva nije fakat najvažnija stvar na svijetu. Ne. Tako da. Da, to je lijepo. Lijepo no... je što mogućeš ono ne znam ulazim u dućan, ne gledam šta koliko košta i tankam auto da ne gledam koliko je sad bio taj tank i tako, ne, to je prekrasno, ne, tako da mi je drago da sam sebe doveo u tu poziciju sad da, da tako mogu živjeti, ali ono, moraju ljudi biti svjesni da ti to nije neki ogroman novac i ne živiš kao ono, Da, da, egzistencija zapravo nije osigurana. Nije osigurana za poslije karijere sigurno, ne, ali moraš biti pametan i na kraju krajeva možeš lijepo živjeti i uživati i se čak i neki dobar novac za poslije karijere i uštediti sve se to može čak i sa gimnastikom ono ja mislim da sam ja ono pokazao da se može i napravio jako puno i ono nadam se da ću uspjeti to iskoristiti poslije karijere nekako ne da je teško i da nije ogroman novac to je činjenica ne ali mislim ako ćemo ići za tim, onda ajmo svi odmah u nogomet i ko uspije, da. uspije, ako ne će raditi u skladištu. Ili negdje tešće. već, da. Aj, mislim, bože moj, šta? To je sve normalno, ne, ali kažem, ako ćemo težiti samo za novce, ajmo svi u sport ima novaca, mislim, to je. Da, jasno. Kažem, treba pronaći ipak neke malo važnije stvari u životu za... za Slažem <laughs> se da u potpunosti, onak... to, je, to je zapravo jako dobar način razmišljanja, ono, ideš za onim što voliš. Ti si sam rekao ono, u gimnastici od četvrte godine praktički to je tvoja, no. zapravo, ljubav no. no. i... i... na kraju krajeva, radio sam cijeli život i radim još uvijek ono što stvarno jako volim, a još i živim od toga. Ne? Da. Tako da, možda bi ja u nekoj drugoj branši bio i jako uspješan i imao osam puta više novaca, možda ne bi bio toliko i zadovoljan sam sa sobom, tako da... Eto, da, to je pitanje. Tu sam se ja i pronašao i stvarno sam ono sretan kak je i karijera za sad i ispala i kako mi ona utječe i na život i sve. A prijatelji su isto tako, ono, sportski krugovi i to dosta... Pa ja Mislim... imam, naravno, ono, iz mog kluba i Sokola, ono, prijatelji mm -hmm. koji znam već 20 godina, ne, ali imam tu, ono, ekipu, ne znam, svoju sa kvarta koja isto tako znam, to su od 20 godina, od pet četvrte, pete godine, tako da, da su to sve, ono, sve, to su sve dečki, ono, koji mene ne smatraju nikakvim, ono, ne znam, koliko popularnim ili ne znam koliko uspješnim sportašem, poštuju me i sve to stoji, ali ja sam njima onaj dečko skvarta koji je imao 10 godina ne, i to mi je drago mi je da imam takve prijatelje stvarno oko sebe, ono, imam jako dobre ljude, Tak da mislim da sam si sačuvao ono, jedan dobar krug ljudi ne, ono, za, za da, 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 me i podržavaju u ovom svemu što i ja radim, tak, tak, ja njih isto. Malo anegdotama, recimo, jel bi nam mogao prepričat neke od uh, onako zabavnih, duhovitih anegdota, sigurno ih je bilo ovaj, uh, u tvojoj karijeri, u tvom životu bilo i to. Bilo je, bilo je. S naticanjem. Ima, anegdota, ono, ima jedna onak, jako zanimljiva, kad sam bio klinac, 2010. Uh -huh. Moskva, mislim da je Voronjin kup se zove, naticanje ono neko međunarodno, i sad došao sam samo ja sa trenerom, dosta jako naticanje, zanimljivo, tamo sam bio prvi na konju s i četvrti na preći, i četvrti na ručima, i četvrti na parteru. Ono. samo sam na konju uzeo medalju i to zlato i pobjedio sam Japanca i Amerikanca. Tamo, ne, ono, i sad poslije natjecanja i svega, je, to je jedna žena u organizaciji vodila. Dakle, išli smo ja i dva Japanca koji su mojih godina tada bili, znači nekih, ajmo reći, 13 godina, 12-13 godina. I dvoje starijih, jedan Japanac jedan Izraelac koji su već imali nekih 18, oni su bili u toj, ono, seniorskoj kategoriji i sad ta žena iz organizacije nas pet vodila u kazalište. Monte Cristo, gledat operu, možete misliti. Japanci su se samo skolupčali na one stolici spavali, ne, a ja sam izdržao koliko sam mogao. Naravno da nam nije to tad bilo zanimljivo kog klinci, ali vodila nas i tamo i na povratku tamo je normalno stopirat. I sad ona stopira i dva auta i nije se proslavila s odlukom, pa je nas troje klinaca stavila u jedan auto, a ona sa ova dva starija je sjela u drugi auto. Mm -hmm. I sad, odel mi, čovjek stane, i veli tu smo, ne, a mi ono gledamo, neka ulica zabačena, nigdje ničeg, mrak, i sad, ono, kako ti čovjek objasniti da nije tamo, mislim, ovi su Japanci, ono, ne pričaju nijedan jezik, ne priča engleski, ruski, ja sa 13 godina da, nema. ne mogu pričat, ne znam, ne, i ne možemo mu nikako objasniti da nas nije odveo na pravo mjesto. I dolazi policija slučajno. Dolazi frajer do, do auta, pogleda i vidi iza dvaja panca. I odmah ono, van auta, bacio ga tamo na ono, haubu, ne znam, s trgom, istrčamo, ono van, nemoj ga, nemoj ga. Ono, nije ništa i sad ono, to traje cijela scena. Dobrih jedno pola sata, ono, dok nije se policajac sjeo sa njim, ono, u auto. I rekao, ono, koju adresu si dobio, idemo tamo, ne. Doslovno je fulo dve ulice paralelno, gdje je bio hotel, da. ali je bilo stvarno ono mračno, nije bilo ono baš ono svijedno u tom prvom onom trenutku. I pred hotelom, nakon pol sata, četires minuta, što nas niko nije mogao ni dobiti, ta žena sta sjedi tamo, plaće ispred hotela. U ovaj, je misla da je gotovo, nas nema i to je to, ne. Ko zna di nas je ovaj odveo. Tako da, ono, to je jedna od zanimljivih, ono, priča bila. Ima jedna zanimljiva kaj se tiče moje karijere, 2015. prvi seniorski svjetski kup u karijeri, Kodbus, Njemačka, ono, 18 godina klinac i uđem u finale, ne, ono, isto tako peti, na preći, super, ono, top. I u nedelju je finale, i sad negdje, petak su bile kvalifikacije, idemo u hotel dolje na večeru, ne, i uvijek je tamo ploča na kojoj piše i raspored naticanja i sve, ono, i to se update i sad ja pogledam, moj trener je, on uvijek pedantan, uvijek dolad nikad ne kasni nikad ono sve ima pripremljeno u svom fasciklu. sve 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 i sad ja ono prolazim na večeru bila su tamo ono moj trener još jedan drugi trener i friendi i takne ja prolazim pogledam ploču i ono, pitam zaka je u subotu finale u tri popodne a u nedjelju kad sam ja je u dvanaest kao zašto su tak napravili zašto je razlika ne pitam trenera veli trener ma nije imam ja papire u tri popodne i u nedjelju isto ne. dođe nedjelja dvanaest <laughs> 12. ne znam koliko, ja čujem lupanje na vrata od sobe, trener koji ne psuje baš ono često, samo čujem psovke, dum dum dum, otvaramo, trčimo, uletavamo u taksi, počelo finale, naravno, pomaknuto 3 sata ranije, ali to u njegovim papirima koje si on isprinto prije, nije bilo, ovo je updateano i novo bilo, ne. uletavamo u taksi, trčimo na finale, prvo finale u karijeri, prvi opće svjetski kupi finale, možeš misli, nisam došao Nisam, ne da sam zakasnio, nek sam rezerva je već ušla unutra i nisam nastupio uopće. Došao sam tamo, oblačio dres, ono, uletavam, ovi već rade, ono, gotovo je. Ono, tako da sam se, ono, doslovno rasplako tamo, ono, nakon toga sam tri ili četiri natjecanja za redom pao, ono, sve sam zeznuo te godine, ono, mislio sam si, kao, ono, senior sam postao sad, šta se događa, ono, niš ne on, tako da, nakon toga sam se malo uzdigo, dobio, kako se kaže, i on nakon ne znam, tih tri natjecanja, mislim što sam pao za redom, više nisam od 2016. do danas nikad otišao na svjetski klub, da nisam bio u finalu, tako da mislim da sam, da je taj dio ono zapravo pridonio malo i to nekoj stabilnosti psihičkoj kasnije. Ne. Da, zanimljiva, je priča. Prvi svjetski kup finale i ne dođeš, ono. još si bahate čovječe, ono. kaj mu ja dolazio, ono. a <laughs> ono zapravo nije tako bilo, na ono, trener je ono se osjećao, htio se ubiti valjda. Ali dobro, da se smijem tome, tako da sve, svako zlo za neko dobro. A da, te... svi imaju nekakve takve velike tad, da, da, priče da i za sebe, da. ali u konačnici kažem, kad pogledaš do 25. godine, znači postao si i svjetski prvak, i, evro, i vice prvak svijeta, i dvostruki europski vice prvak da. srebrosa <laughs> olimpijskih igara, puno toga. A puno da Ali ne toga, govorimo da onim riznicama. Jako lijepo, ali nadam se da je da će biti još koja on. Da, nadamo nadam se, nadamo se, ja nadam se no. i mi. E, zapravo smo nekako došli do kraja ovoga našega druženja. Hvala ti na dolasku. Hvala na pozivu, stvarno ono, bilo je top. Da, želimo ti puno uspjeha u karijeri. Hvala. Nadam se da ćemo se opet imat uskoro prilike družiti. Sa... Nadam se ja s nekom novom medaljom. Da, da, s nekom novom no. medaljom. Eto, Hvala ti, hvala i vama, cijenjeni gledatelji, na pozornosti i vidimo se do nekog novog druženja, neke nove prilike. Pozdrav. Pozdrav.